Hang Song Dong, pečena u Vijetnamu, danas se smatra volumenom najvećom pečenom na svijetu. Sa 30,5 miliona metara kubnih i dužinom od čak 9 km, ovo je još uvijek u cijelosti neistražena pećina i svijet za sebe sa posebnim izoliranim ekosustavom i podzemnom rijekom. Otkrivena je tek nedavno, 1990. godine, tek je 2009. godine službeno u velikoj mjeri istražena od strane britansko-vijetnamske znanstvene ekspedicije. Ovo misteriozno mjesto, iako jako zanimljivo iz mnogih drugih razloga, danas za današnji intro videa nas ponajviše zanima zbog svojih mitova i legendi. Mitovi i legende koji kruže od davnina među lokalnim stanovništvom, a te legende govore o misterioznim humanoidima koji su izlazili na površinu iz ovog pećinskog sustava. Ono što je najviše zanimljivo su opisi ovih humanoida. Dvije ruke, dvije noge, glava i relativno prosječna visina. Na izgled na prvu iz većih udaljenosti ljudski izgled, no taj izgled se drastično mijenjao kada bi se pobliže pogledala ova bića. Bili su to zaista humanoidi, ali reptilske boje kože i reptilskog izgleda koji prema legendama žive duboko ovakvim špinskim sustavima ne samo u Vijetnamu, nego po cijelom svijetu. Postoje također takozvane i moderne urbane legende o ovom mjestu u kojima postoji navodne fotografije ovakvih bića i to slikane unutrašnjosti ove pećine. I bića koja su navodno izgledala ovako. Jako je teško provjeriti autentičnost ovakvih stvari jer se zaista lako mogu lažirati. Ali stare legende i dalje ostaju. Što je potaknulo toliko mnogo kultura da imaju jako slične priče. Da isto opisuje ovakva bića na različitim kontinentima. Da ih štuju kao bogove i prikazuju izradi svojih skulptura i različite umjetnosti. Te da gotovo bez iznimke pričaju istu stvar. A to je da ovakva stvorenja ne dolaze kao neka druga bića sa nebesa, nego iz podzemlja zemlje. Nekim kulturama božanska bića, nekim drugim kulturama demonske pojave. Danas govorimo o Lacerti. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Danas u trećem i zadnjem nastavku govorimo o takozvanim Lacerta failovima i navodnom intervju sa ženskom pripadnicom drevne zemaljske reptilske rase koja i dan danas živi u podzemlju zemlje. Sa današnjim trećim nastavkom i službeno ćemo završiti sa pričom o Lacerti. Ne i općenito s ovakvim temama jer mnogobrojne priče i događaje koji uključuju reptilska bića postoje i davno prije pojave ovog navodnog intervjua. Ali završit ćemo sa ovom konkretnom temom i za sve detalje koje sam izostavio ova tri nastavka predlažem da sami pročitate tekstove o Lacerti. I danas nećemo toliko govoriti o prošlosti ovakvih bića što smo pokrili u prethodnim dijelovima, nego ćemo govoriti o našoj budućnosti. Te ćemo također govoriti prema ovim Lacerta izvorima tko se danas točno nalazi na planetu Zemlji i zašto i što nam budućnost donosi. Jer prema Lacerti trenutno živimo u takozvanom hladnom ratu između različitih vanzemaljskih sila, koji bi zapravo trebao kulminirati u bližoj budućnosti to povratkom Elohima, to jest Elohima. Drugim riječima, povratkom na zemlju bića koja nosi i drugi, jako popularan naziv, to su Anunnaki. Bića koja su zemlju navodno zadnji put napustila prije 3500 godina. To nakon globalnog sukoba sa autohtonom reptilskom vrstom koja od tad živi prikriveno u podzemlju zemlje. Prema Lacerti, njezina vrsta je davnih dana prije više miliona godina otkrila tehnologiju za svemirska putovanja, te su neometano živjeli milionima godina na Zemlji, ali u ostatku Sunčeva sustava u kojem su imali mnogobrojne kolonije. Njezina vrsta danas koristi dva glavna simbola koji se ponekad mogu pronaći na njihovim letjelicama, a to su simbol plave zmije sa 4 bijela krila na crnoj pozadini što je prema Lacerti pokrenulo mitove i legende o bićima koja danas poznajemo kao zmajeve, to je sleteće guštere i drugi simbol koji na izgled podsjeća na zvijezdanu kartu sa 7 zvijezda. Tih 7 na izgled zvijezda na plavoj pozadini nisu legendarne plejade, nego simbol njihovih sadašnjih i prijašnjih kolonija u Sunčevu sustavu. Te su imali kolonije na Mjesecu, Marsu, Veneri te 4 kolonije na Jupiterovim i Saturnim mjesecima. U današnjim vremenima 2 kolonije su dano napuštene i uništene te ih danas u modernim vremenima imaju i dalje 5 aktivnih na ovim drugim mjestima.
Nakon što je izbio globalni rat sa Elohima, to jest bićima koje su zapravo stvorila čovjeka, o čemu smo govorili u prošlim nastavcima, te se ova bića povukla s ovog planeta kao i više puta u prošlosti, Lacertina, reptilska vrsta, je nastavila svoj život u podzemlju zemlje, to ignorirajući preživjele ljude. Ostali su prikriveni u podzemlju gdje su inače živjeli milionima godina i to iz posve drugog razloga. Jer na ovaj planet je pristiglo nekoliko drugih vrsta sa potpuno novim interesima, te se cijeli planet, to jest planet Zemlja, već nekoliko tisuća godina nalazi u jako napetoj situaciji na rubu totalnog sukoba. To totalnog sukoba između nekoliko neprijateljskih vanzemaljskih vrsta koje polažu pravo na Zemlju i imaju svoje interese na ovom planetu. Ti interesi variraju od skupine do skupine, od eksploatacije zemljenih minerala i kemijskih elemenata u atmosferi pa do znanstvenih istraživanja. Pa sve do, i ovo se najviše tiče nas ljudi, DNK materijala. Jer nekoliko vrsta je isključivo zainteresirano za DNK materijal. A po DNK materijal se ponajviše misli na ljudski DNK kod. To je genetski kod koji je jedan od razloga mogućeg budućeg rata na Zemlji koji će se prema Lacerti dogoditi u bliskoj budućnosti. I prema Lacerti na Zemlji se i u blizini Zemlje trenutno nalazi 14 različitih vanzemaljskih vrsta. Jer ona svoju vrstu naravno ne smatra vanzemaljskom jer naravno vuče svoje originalno teransko porijeklo sa Zemlje. To je u jednom dijelu teksta i govorila o ovih 14 vrsta i razlozima zbog kojih su na Zemlji. Prema Lacerti od ovih 14 različitih vrsta, 11 dolazi iz ovog svemira. Dvije dolaze iz takozvanog drugog, kako ona kaže, svemirskog mjehura. Dok treća izuzetno napredna vrsta dolazi iz potpuno druge razine postojanja. Pored ovakvih naprednih vrsta čak se i Lacertina vrsta čini nemoćna i primitivna. I prema Lacerti prije 4 godine, znači 1996. godine, na Zemlju stigla i 15. vrsta s kojom nisu u kontaktu i ne znaju njihove namjere. Većina ovih vrsta nije neprijateljski raspoložena prema ljudima i Lacertinoj vrsti, ali za razliku od ove reptilske vrste na nas gledaju kao na životinje. Te smo im isključivo zanimljivi iz tog aspekta na jednak način kao što mi ljudi proučavamo druge životinje. To na jednak način nas gleda i većina drugih vrsta. Neki će među vama možda biti malo razočarani, ali prema Lacerti mi smo za sve ove druge vrste najobičnije životinje, te se interesiraju za nas iz znanstvene znatiželje. Iako većina ovih vanzemaljskih vrsta nije neprijateljski raspoložena prema nama i Lacertinoj vrsti, tri vrste itekako jesu. I Lacerta ovdje ne govori o imenima ovih vrsta, ali jedna od njih je prema opisima to jako dobro poznata vrsta, to jest mali sivi, koji su prema njoj jedna od ove tri neprijateljske vrste. To je ova vrsta zapravo napravila i prvu pravu suradnju sa ljudima, dajući ljudima prvu naprednu tehnologiju u zamjenu za pogađate neometanu eksploataciju DNK materijala ljudi koji otimaju. Sve se ovo naravno događalo nekoliko godina nakon rušenja u Roswellu. I sad ide jedan jako interesantan dio. Već sam spominjao u prošlim nastavcima da je upitna autentičnost ovog navodnog intervjua. Ali zanimljivo je to što Lacerta file nije jedini izvor priča i događaja o kojima inače govorimo na kanalu. Tako da i bez ovog teksta imamo jako puno drugih izvora koji govore identičnu stvar. I sada ću se staviti u prvo lice iz perspektive Lacerte, te ću vam od riječi do riječi pročitati točno što ona govori o ovim drugim vrstama i njihovim namjerama. Postojao je i postoji hladni rat između dvije od ovih neprijateljskih rasa tijekom posljednjih 73 godine i činilo se da je treća vrsta pobjednik u ovoj beskorisnoj borbi. Očekujemo još ratova između njih i vas u skoroj budućnosti, rekla bih u sljedećih 10 ili 20 godina. I zabrinuti smo zbog tog razvoja. Ove vrste žele razne sirovine, uključujući bakar za njihovu tehnologiju, vaša voda ili bolje rečeno vodik u vašoj vodi koji je izvor energije u naprednim procesima fuzije i određeni kemijski elementi u vašem zraku. Dvije vrste također su zainteresirane za vaše tijelo, za vaše ljudsko tkivo i krv. Jer je koliko mi znamo, njihova vlastita genetska struktura defektna zbog loše evolucije ili radijacije. I trebaju netaknutu genetsku strukturu od vaše vrste i od životinja da popravljaju svoju vlastitu genetiku. I ovo je stalni proces. Ali zapravo nisu u stanju popraviti nedostatke u potpunosti jer njihov DNK i vaš DNK nisu u potpunosti kompatibilni. Moja vlastita vrsta je apsolutno nekompatibilna s njima, tako da oni nisu previše zainteresirani za nas. I pokušavaju napraviti kompatibilnima križanje između vas i njih korištenjem umjetne oplodnje i umjetne maternice.
Pretpostavljamo da će se nadolazeći rat između tri rase ili između vas ili jedne ili svih njih voditi za sirovinu, vodik, zrak i DNK. Ovo je djelomičan razlog za otmice ljudi, pogotovo kada su vanzemaljci uzeli uzorke jaja i sperme od vas. Ponekad otmičari pripadaju drugoj i naprednijoj rasi i samo žele proučavati vaše tijelo i vaš um. Vaš um koji je nekima od njih zanimljiviji od vašeg čvrstog tijela, kao što biste vi proučavali primitivne životinje. Kao što sam već rekla, tri vanzemaljske vrste su neprijateljski raspoložene, a to znači da ih nije briga za vašu sudbinu ili za vaš život i živote ljudi koje oni otimaju. Jer oteti ljudi se jako rijetko vraćaju živi. Ako netko od vas može prijaviti otmicu, to po meni znači da se nije zapravo susreo sa nekom od agresivnih vrsta ili da je vrlo, vrlo sretan čovjek što je uopće živ. Napredne i prijateljske rase također su ponekad uzimale uzorke jašaca i sperme, ali iz potpuno drugih razloga. Ovo su jako interesantne informacije, pogotovo iz razloga što ovo nije jedini izvor za ovakve priče i prema Laserti. Budući rat koji će se voditi ne mora nužno izgledati kao nešto što bi većina ljudi zamišljala kao rat. Jer prema Laserti taj rat može izgledati ovako i zapravo se već događa. Rat nije uvijek primitivna stvar koju vi ljudi mislite pod riječu rat. Rat se može voditi na različitim razinama. Jedna mogućnost koju imaju je uništenje vašeg društvenog sustava utjecajem na političke vođe. Druga je korištenje naprednih sustava oružja koji mogu izazvati potrese ili čak i vulkanske erupcije ili nekakve druge katastrofe, uključujući raznorazne vremenske nepogode koje se vama mogu činiti prirodnima. Posebna polja iz fuzije bakra koja sam ranije spominjala mogu utjecati na vaše globalno vrijeme. Mislim da ove vrste neće napasti ovaj planet izravno, barem prije nego što se ljudska civilizacija oslabi, jer čak i vi danas imate mogućnost za uništavanje njihovih letjelica i niste potpuno bezopasni. Ovaj dio teksta iz Laserta Filesa je zapravo potvrda ovakvih vida i opasnosti koje čovjek počeo predstavljati za ovakva bića i to ogromnim napretkom tehnologije u 20. stoljeću. I napredak koji je očito došao nakon suradnje sa jednom od ovih neprijateljskih vrsta koja je zapravo podcijenila ljude i njihovu inteligenciju. Iako neke tehnologije i suradnja dolaze sa neočekivanog mjesta. O tome ćemo nešto kasnije tokom videa. I da sumiramo sve do sad rečeno u jednoj jedinoj minuti prije nego što nastavimo dalje. Lasertina vrsta je zapravo originalna vrsta na Zemlji koja je ovdje živjela neometano milionima godina. U novijoj prošlosti prije nekoliko stotina tisuća godina na Zemlju dolaze druga bića po imenu Iloim. Bića koja počinju genetske eksperimente sa primitivnim vrstama primata od kojih žele stvoriti hibride, te stvoriti svoje sluge i vojnike za buduće ratove. Dolazi do sukoba između Iloima i originalnih terana reptila. Čovjek je na strani Iloima koji im govori da su reptili neprijatelji. Postoji više generacije ljudske civilizacije na ovom planetu, to jest više serija, kako ih zove Laserta. Prije nekoliko tisuća godina Iloimi se iznenada povlače s ovog planeta i ostavljaju za sobom preživjele ljude. Reptili preuzimaju upravo i vlast nad površinom planeta, te ih nove generacije ljudi zbog njihovih moći počinju štovati kao nove bogove. Dolaze nove vrste na ovaj svijet zbog različitih interesa. Reptili se ponovno povlače natrag u podzemlje te dijeluju sjene, te im je najvažniji vlastiti opstanak. Ovo je suma sumarum Laserta Filesa i prva dva dijela priče. A sad dolazimo do budućih događaja. Prema Laserti njezina vrsta nas ljude zapravo ne smatra neprijateljima, niti bi ljudi trebali smatrati neprijateljima njezinu vrstu. Te prema informacijama iz ovog intervjua, ljudska vrsta već jako dugo vremena, pogotovo u modernim vremenima, zapravo surađuje s ovom reptilskom vrstom. U kontaktu su sa određenim ljudskim strukturama moći, naravno u tajnosti, te zapravo surađuju na zajedničkom preživljavanju na ovom planetu. Jer kao i ljudi, ni njezina vrsta zapravo ne želi nekakve nove pridošlice na ovaj planet koji predstavljaju opasnost čak i za njih. I ovo se u suštini može opisati kao neprijatelj mog neprijatelja, moj prijatelj. Većina drugih vrsta na ovom planetu na nas ljude gleda kao na najobičnije životinje, životinje koje ponekad mogu stvarati poveće probleme. A interesantno je to da i Lasertina vrsta na nas gleda na sličan način. Nemaju preveliko mišljenje o ljudima, ali nas smatraju mogućim korisnim alatom. Ja bi to prema ovoj priči nazvao i mogućim topovskim mesom ako dođe do nekakvog otvorenog sukoba i rata. To je zapravo jedan od razloga zašto i surađuju s ljudima koji su itekako svjesni što se zapravo događa i koliko je čovjek zapravo u podređenom položaju, te da zapravo mora strahovati za vlastito preživljavanje. Zato imate i dan danas strukture moći među ljudima koje dan danas u modernim vremenima, ponekad perfidno i otvoreno, i dalje štuju svoje stvarne gospodare.
kao i naši preci prije nekoliko tisuća godina, jer prema ovoj priči zapravo ovisimo o njihovoj pomoći. Ovisimo o njihovoj pomoći da se odupremo različitim vanzemaljskim silama. I na cijeli ovaj zamršeni zaplet i hladni rat na zemlji između više zaraženih neprijateljskih snaga, Lasertina vrsta na sve ovo očekuje i povratak Iloima. A Iloimi mogu doći iz samo dva razloga, a to su da pomognu svojoj kreaciji te ju zaštite od drugih vanzemaljskih vrsta, ili ako su nezadovoljni s njom, da ju izbrišu s lica zemlje. No naravno, čak i tad bi došlo do rata, jer druge neprijateljske vanzemaljske vrste ne žele uništenje čovjeka, jer im čovjek zapravo služi njihovoj svrsi. Na jednak način, kao što prosječan znanstvenik ne bi želio da mu netko uništi njegovu kolekciju miševa za njegove eksperimente. I što je najzanimljivije, prema Lacerta Files, u ljudskoj vrsti ovo zasigurno ne bi bio prvi rat, jer prolazili smo ih već nekoliko. I njezina vrsta zapravo očekuje novi otvoreni sukob u sljedećih 10 do 20 godina. S obzirom da ovaj intervju objavljen 2000. godine, to znači da se takav rat već trebao dogoditi ili su njihove prognoze promašene. Pa prema nekim ljudima prognoze su možda bile pomalo konzervativne, te sukob možda malo odgođen, jer prema nekim izvorima i novim prognozama netko se zapravo vraća na zemlju 2027. godine. Kao što se inače kaže, živi bili pa vidjeli. Zamislimo samo na trenutak da je dio informacije iz Lacerta Filesa zaista istinit, jer ponavljam, ovo nije jedini izvor ovakvih priča. Čak i David Grash govori djelomično o tome na jedan zagonetan način kada govori o sukobu među ovakvim silama i nekakvim arheološkim pronalascima letjelica. Uzmimo na trenutak da je samo 10% ove priče istinito, možda čak i 5%. Čak i tih 10 ili 5% je potpuna ludnica za većinu ljudi. Gdje čovjek zapravo ispada genetski stvorena hibridna životinja nešto veće inteligencije koja je služila kao roblje, sluge i vojska za nekakva napredna bića iz svemira po imenu Iloim. I bića za koje smo čak i ratovali protiv demonske bića iz podzemlja reptilskog izgleda koja će odlaskom Iloima postati nova božanstva za te iste ljude. Zatim dolazi ovakva i slična ekipa sa nekakvim svojim interesima, njihovi interesi su naravno mračni interesi i čovjek im služi samo kao sirovina. Ako je čak i 5% ove priče istinito, situacija nije bajna na ovom planetu. Toliko različitih interesa i zaraženih strana u jednom ogromnom hladnom ratu koji traje stotinama, možda i tisućama godina. I ekipa koja se obračunava sa bizarnim načinima i metodama. Zapravo uopće nije čudno što se ovakve stvari skrivaju od ljudi po cijenu života. Više puta sam slušao i čitao iz različitih izvora i to pouzdanijih izvora, da se više puta događali jako važni sastanci te su rađena čak i znanstvena istraživanja mogućnosti da se ljudima predstavi istina o prošlosti. I svaki put su odlučili da bi tako nešto jednostavno bilo previše za čovječanstvo. I vjerojatno su u pravu. Jer situacija ovdje nije crno-bijela, sa nekakvim jasnim pozitivcima i nekakvim jasnim negativcima, jedna klasična borba između dobra i zla, kako je prikazana našoj povijesti i religijskim knjigama. Po ovome, situacija je daleko kompleksnije. Kako takvu situaciju predstaviti nekome ili skupini ljudi koja tisućama godina vjeruje u nešto potpuno drugačije? Najlakše i najbezbolnije za vas je da takve informacije držite u strogoj tajnosti te bez nekakvih ometanja radite na opstanku svoje vrste, pri tome surađujući sa bilo kime tko može ponuditi pomoć. A prema Lacerti događa se upravo to. A koliko je to istina, koliko ne, neka svatko sam za sebe procijeni. Ja osobno ne vjerujem u potpunu autentičnost ovakvih priča, ali da su bazirane na mogućim realnim stvarima iz naše prošlosti, tko zna, zašto ne. Zašto otklanjati ovakve mogućnosti samo zato jer djeluju bizarno? Nitko zapravo ne može biti 100% siguran. I s ovim trećim nastavkom službeno ćemo i završiti priču o Lacerti. Pokrio sam poprilično veliki broj informacija iz ovih tekstova i za svaki mogući detalj jednostavno pročitajte cijeli intervju. I link na intervju na engleskom jeziku ću vam staviti u opisu ovog današnjeg videa. No i ako ćemo službeno završiti sa Lacertom i ovom pričom, to ne znači da smo završili sa reptilima općenito i ovim misterioznim bićima kojima ćemo se jednom vratiti u budućnosti. To na jedan malo drugačiji način. To na način na koji govore ovakvi ljudi. Interbred with humanity in the far ancient world, creating hybrid crossbreed bloodlines. You see references to these in the Old Testament and into endless of the ancient texts in the Old Testament. It talks about the sons of God, which in the original is sons of the gods, plural, interbreeding with the daughters of men to create the hybrid race, the Nephilim. These gods were the literal gods of the ancient people.
And they used to sacrifice people, literally, to the gods. And these crossbreed bloodlines, as ancient accounts tell around the world, were put into the positions of ruling royal power in the ancient world. And then, as is happening today, when you do the genealogy of the ruling families and the ruling positions of power in the world, be they the 42 presidents of the United States up to Bill Clinton, be they the British royal family, be the aristocracy of Europe, any of these key ruling elites, the top of the banking system, the top of the global business system, you hit the family lines which go back to these same ruling lines of the ancient world, royal lines, that the ancient accounts say were the crossbreeds between humanity and these reptilian gods. Iako neki ljudi misle da je David Icke zapravo izmislio ovu teoriju o nekakvoj reptilskoj agendi, istina je zapravo da David Icke samo prenosi puno starije priče. Interesantno je s obzirom koliko je čovjek zapravo poznat u ovakvim krugovima i sa svojim teorijama, da o njemu nisam nikad napravio video. Ali bit će jedno, vjerojatno do kraja ove godine. A do iduće ovakve i slične teme, a i službeno ću vam sad najaviti jednu fenomenalnu domaću temu koju ću uskoro govoriti, jer stvarno nismo dugo govorili o domaćim događajima, i do tad, vi ste na Balkan UFO kanalu, mjesto gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!